Ono što prvo želim reći je da ove konzultacije koje su se dogodile jučer i danas su debelo zakašnjele. Odluka koju Sabor treba donijeti 15.12. se na tijelima EU počela razmatrati krajem kolovoza. Od kolovoza do sredine studenoga vladajući nisu smatrali potrebnim niti shodnim razgovarati niti sa predstavnicima opozicijskih stranaka u Hrvatskom saboru, niti sa predsjednikom Republike koji po Ustavu donosi i daje suglasnost na ovakve odluke, bilo one koje idu u Sabor, bilo one koje donose sama Vlada i predsjednik Republike. I prije nego što mi netko kaže ili pita da li se skrivamo iza Ustava, u demokratskoj državi iza Ustava se ne skrivaš, Ustav poštuješ, jer je to tvoj posao i na njega si prisegnuo. No, da ne duljim. Ono što je stav SDP-a i on se nije promijenio niti nakon ovih konzultacija i drago mi je da smo ovo odradili u suradnji sa našim kolegama iz zeleno-lijevog bloka je sljedeće. Prvo, misija obuke može biti samo u dijelu koji se odnosi na obuku u neborbenom sektoru, upravo u skladu sa onim prijedlogom zaključka kojeg smo zajedno uputili u Hrvatskom saboru. Drugo, nulta točka za bilo kakve dalje razgovore mora biti sazivanje Vijeća za nacionalnu sigurnost. I treće, normativni okvir, hrvatski pravni poredak moraju se poštovati. Ovo nije skrivanje, ovo je obrana hrvatskog pravnog poretka, ali isto tako razumijevanje da Hrvatska ima ograničene kapacitete u obrani, kao što smo nažalost zadnjih nekoliko dana imali prilike vidjeti na najeklatantniji način, i Hrvatska te kapacitete ne može koristiti onako kao što ih mogu koristiti Njemačka, Francuska ili neka treća velika zemlja, jer mi, htjeli si to priznati ili ne, a vjerujem da građani ove zemlje to itekako dobro razumiju, niti smo Njemačka, niti imamo financije Njemačke, niti imamo vojne snage Njemačke, niti imamo kapacitete napraviti sve ono što Njemačka može. Hvala, ako ima pitanja, tu sam. Jeste propustili onda znači priliku? Ovakve odluke, kao što su sudjelovanje u misijama u vrijeme dok traje rat, nisu, ne mogu i za moju političku stranku nikada neće biti predmet trgovine. Nikada. Ovdje vrlo jasno. Imamo Ustav, imamo normativni okvir, znamo koji su naši kapaciteti i to predmet trgovine biti ne može. I drago mi je da je kolega Zurovec javno izišao da objasni kakvi se pritisci na njega vrše. Jer ovo pokazuje karakter HDZ-ove vlasti. Tjeraju svoje pod svaku cijenu, pa ako to znači kršenje zakona, tim gore za zakon. Ako može još jedno pitanje, vaša procjena, koja je onda motiv HDZ-a za daljnje ustrajanje na ovaj način, je li to možda za okupljanje medijskog prostora ili doista mislite da će na kraju doći neko preokreta? Ja mislim da su dva razloga za to. Prvi, rekli ste i sami, da, za okupljanje medijskog prostora, da se ne bi bavili nekim drugim stvarima koje su za Hrvatsku važne. Kao što je primjerice činjenica da u proračunu nije predviđeno novac za mjere borbe protiv inflacije nakon trećeg mjeseca. Dakle, mi smo u proračunu predvidjeli mjere da se borimo sa inflacijom, da pomažemo hrvatskim građanima tek za prva tri mjeseca sljedeće godine. A što će biti nakon toga, nitko ne zna. To je jedna od tema koja zbog ovog nije uspjela proći u širu javnost. Drugo, ego. Veliki ego. A znamo i čiji.